Čeka nas sad još jedan blitz intervju, brzo ćemo ti postaviti neka pitanja, a ti što ti je prvo na pameti, ok? Može. Album je vani, kako se osjećaš? Osjećam se fantastično, kao vozač noćnog taksija. Najemotivniji trenutak albuma za tebe? Pjesma Zalazak sunca u predgrađu. Koliko si se promijenio? Dosta. Kako danas gledaš na Coto Maš? Sa simpatijom i sa ponosom. Jesi li kad vozio taksi? Da. Kad? Prekjuče. Stvarno? Da, prijatelj mi je dao džir. Čisto i? Da probam zbog albuma i super. Najneobičnije vozilo koje si vozio? Neki skuter krpljeni, ne znam nešto je bilo. U kojem dijelu LA živiš? Ajme, vidio sam na tvom Facebooku da živiš u LA. Ma to sam, da me ne prati ova artificial intelligence, stavio sam krivu adresu. Živim u specifičnom dijelu Sigeta, centralnom Sigetu. Koje strane jezike znaš? Filipinski i engleski. Filipinski? Mm. Reci nešto na filipinskom. San mi kwon su. Ja sam jako sretan. Najveća nagrada koju si osvojio? Pa to bi bio festival šansone na Blato Korčuli sa pjesmom Dominik. Želiš li na Eurosong? Definitivno da. Ove godine? Pa ako Bog da. Nisi poslao pjesmu? Nisam poslao pjesmu, ali Led 3 je dokazao da i alternativni izvođači mogu ići, pa tako zašto ne. Koja je tvoja najveća vrlina u muzici? Upornost. I ko je Boba Knežević? Pa, kantautor. Observator dnevnih zbivanja i njihov bilježnik.